Prvi Božić. Mnogo prije Isusova rođenja, Bog je obećao poslati kralja, Krista, koji će spasiti svoj narod. No, ljude je trebalo pripraviti za dolazak spasitelja. Ivan je stoga poslan pripraviti putove za dolazak kralja. Ivan je svakako bio osobito dijete, no kratko vrijeme nakon Ivanova rođenja rodilo se još jedno dijete čija je povijest čudesnija od Ivanove. O rođenju tog djeteta priča se u prvom poglavlju Evanđelja po Mateju i Evanđelja po Luki. Nekoć davno, prije nego se zbio prvi Božić, živjela je lijepa mlada žena imenom Marija. Živjela je u malom gradiću Nazaretu. Jednoga dana, dok je Marija obavljala svoje uobičajene kućne poslove, prostoriju odjednom obasja blistava svjetlost. Usred te svjetlosti pojavio se anđeo Božiji. Marija se jako prestrašila. "Ne boj se, Mario," reče joj anđeo, "nosim ti radosnu vijest. Začećeš i roditi sina." "Ali ja nemam muža," reče Marija. "Tvoje će dijete biti sin samoga Boga," odgovori anđeo. "Nadjenut ćeš mu ime Isus." "Učinit ću sve što Bog hoće," odvrati Marija i anđeo otiđe od nje. U Nazaretu je također živio mladić po imenu Josip. On je volio Mariju i želio da se ona uda za njega. Njemu se također u snu javio anđeo. "Došao sam ti reći da će Marija roditi dijete, koji je sin Božiji. Djetetu nadjeni ime Isus jer on će spasiti sav svijet," reče anđeo i iščezne. Marija i Josip kovali su planove za vjenčanje. Jako su se voljeli i često razgovarali o poruci koju im je donio anđeo i o djetetu koji se ima roditi. "Hoće li ljudi vjerovati da je Isus sin Božiji?" pitala se Marija. "Ne brini," umirivao ju je Josip. "Neki će razumjeti. Bog je obećao poslati čovjeka koji će otkupiti svijet. Sad možemo biti sretni jer će ispuniti to svoje obećanje." Tako su Josip i Marija očekivali vrijeme Isusova rođenja. Trebalo je puno toga pripremiti za dijete, a čekanje im se činilo tako dugim. Jednoga dana objavljena je naredba rimskog cara o popisu pučanstva. "Svatko mora otputovati u svoj rodni grad gdje će se upisati u popis," reče Josip Mariji. "Mi dakle moramo otputovati u Betlehem. Najradije bih ostala doma dok ne rodim svoje dijete, ali proroci su navijestili da će se sin Boži roditi u Betlehemu," razmišljala je Marija putujući na magarcu. "Jako sam umorna, a put je tako dug," potužila se. Kad su stigli, u gradu je bila velika gužva. Mnoštvo ljudi stiglo je na popis u Betlehem, tako da u gostionici nije bilo za njih mjesta. No vlasnik gostionice dopustio je da Marija i Josip prenoće u staji gdje je držao životinje. Josip je pomogao Mariji da sjaše s magarčića i odveo je u staju. Marija je od svog ogrtača napravila na slami ležaj. Znala je da će se njezino dijete uskoro roditi. Kad se dijete rodilo, povila ga je i položila u jasle, gdje je bilo sjeno za životinje. "Dijete će se zvati Isus," složiše se oboje, "jer on je sin Božiji." Životinje su začuđeno promatrale nove stanovnike svoje staje i njihov je topli dah grijao novorođenče. Ali mir nije dugo potrajao. Vrata staje škripeći se otvoriše i unutra uđe nekoliko pastira. "Gdje je dijete?" upitaše Josipa. "Možemo li ga vidjeti?" "Naravno," reče Josip, "ali kako ste saznali da je ovdje rođeno dijete?"
Bili smo vani na brdu sa svojim ovcama, rekoše pastiri. Iznenada zasjala je sjajna svjetlost i anđeli su Božiji došli k nama. Rekli su nam da se tu rodilo dijete koje će nas sve spasiti i odmah smo došli da ga vidimo. Pastiri su se vratili svojim ovcama. Svoju su priču pričali svakome koga bi sreli. Marija i Josip ostaše neko vrijeme u Betlehemu. Jednoga dana začeli su kucanje na vratima. Pred vratima su stajali ugledni posjetioci. Došli smo iz daleka da vidimo novorođenog kralja, rekoše oni. Je li on zaista ovdje? Da, odgovori Josip, ali kako ste znali da je dijete rođeno? Vidjeli smo sjajnu zvijezdu na nebu, rekoše. U našim je knjigama zapisano da će nas ona odvesti djetetu koji će biti kralj Izraela. I tako smo odlučili slijediti zvijezdu. Posjetioci se pokloniše djetetu i prinješe mu darove, zlato, tamjan i smirnu. Kad su oni otišli, Josip i Marija zagledaše se u dijete. Razmišljali su o mnogim stvarima, o anđelima koji su došli k pastirima, o sjajnoj zvijezdi koja je dovela mudrace, razgledavali su prekrasne poklone. Napokon je Bog poslao svoga sina Izraelu, reče Josip. Da, prihvati Marija, poslao ga je Izraelu i cijelome svijetu. Mudraci su došli iz daleka, možda ga i tamo trebaju. Josip i Marija zahvaljivali su Bogu za dijete, Isusa. Znali su da je Bog ispunio svoje obećanje i poslao svoga sina da spasi cijeli svijet. Još nisu znali kako je poslanje Bog namijenio Isusu, ali su znali da će on svijetu pokazati kakav je Bog. Dragi naši, dobrodošli na naš božićni video. Ovo je čestitka svima vama. Sretan i blagoslovljen Božić od... Od Gordana i Dražina. Tako je. I prije, inače prije ovog videa, vidjet ćete... Vidjeli ste... Odnosno priču. Vidjeli ste, ali ovim videom, da, vidjeli ste priču o prvom Božiću, znači kako su to u jednoj knjizi prije koju sam ja davno dobila na poklon ispričano kao da malo bliže se približi djeci kako je to bilo. I evo, pa... Vidjet ćete, vidjeli ste ilustracije te knjige, Gordana se dala u veliki zamah da vam predoči Božiću što najvećoj moći. Znači, ovaj video je posebno baziran za djecu od 0,5 pa do dalje do punoljetnosti. Zapravo od 3. do 7. godine, jel to je, je vrtička dob zapravo. To je moja mala Biblija, neki se možda od vas i sjećaju šta je to nekada bilo. To je 92. godine kad je ta Biblija izišla bilo jako poznato i jako... Vjerojatno možda i svi vjerski vrtići su imali to u svom programu i tako, i možda i priredbe imali i tako s to. Ja sam inače kod časne sestara bila, pa smo imali na tu temu jednu od božićnih priredbi. Pa su bile dvije grupice djece, tako sad ovim putem časni sjećam i njih pozdravljam i njima posebno čestitam. Ako nas slučajno neka od njih prati preko naše kanala, eto. Pa... Sestra Samoela, sestra Margareta i sve ostale sestre gore u koje su sad momentalno i raseljene po Hrvatskoj, jer je bio gore neseći su u Remetama, u Bukovačkoj, ali kak je bio potres pa im je kuća nastradala pa se to obnavlja. I sad su malo u Zagrebu, malo u drugim krajevima, tako da njima isto posebno čestitam Božić i Novu godinu. Eto, mi kao Eko par ili kao youtuberi koji je naš kanal Gordana i Dražan prilagođen svim uzrastima, pridodane su još dvije grupe, to su sad i bebači, pošto nas beba očekuje u idućoj godini.
Vesel sam radi toga, to je prva stvar. Druga stvar, da, ono što sam rekao da je naš kanal prilagođen i da je često prilagodljiv svakome, znači osobama s invaliditetom, starim nemoćnima i oni koji nemaju mogućnosti otići samostalno na nekakav izlet. Mi smo tu da dalje radimo, naravno, tu nam dolazi jedan mali treći član, kojeg jedva čekam i ponosno se veselim njemu. Tako da, eto, kad on napuni godinu, dvije, bit će često s nama u kadrovima i to u početcima, sad možda jedan put, dva put mjesečno, možda ono svaka 3 mjeseca. Ali kad dođe godina dvije, onda će biti naš treći mali član s nama. Biće on stalno u kadru, on će biti prava mala faca ili facerica. Eto, ništa od ovoga, mi vam želimo sve najbolje povodom božićnih blagdana, da vam se ostvare sve želje, da ste vi nama živi i zdravi i veseli bili. I eto, što drugo reći, Gordana je pročitala jednu lijepu pričicu koja je namijenjena uzrastima predškolske dobi i nadamo se da ćemo s tim videom uspjeti nešto pokrenuti, neku pozitivnu lavinu prema nama. Ipak smo mi katolici, držimo se naše tradicije Božića, Badnjaka, Nove godine, naravno za Božić se jede purica s mlincima, sarma, pa ona francuska salata, eto, svima od srca još jednom veliko sretan i blagoslovljen Božić vama i vašim poznanicima, sve koje znate i ne znate, a mi se vidimo U sljedećem videu, pardon. u sljedećem videu, da. To sam promukla, ne znam koji mi je. Ne znam ja kaj je tebi. A mi se vidimo u idućem videu, Da. a sutrašnji video će izaći jedan lijepi, U vidjet 9 će. sati, kako obično izlazi. Zapravo, prek sutra sam htio najaviti jedan lijepi video koji se tiče našeg bebača, a uživajte u božićnom raspoloženju sa vama i vašim ukućanima, a mi se vidimo. Mi se Do vidimo do tada, tada. lijep Lijep pozdrav i pozdrav sretan i Božić sretan svima. Božić i Nova godina.